Društvo bez fige u džepu kažemo da će nam ovo postati jedan od prioriteta. Nažalost, u moru i u poplavi svih drugih tema koje završavaju u dnevnicima i na portalima, nekako problemi žena, problemi djece uvijek padnu na dno javnog interesa. Nadam se da će i predsjednik Vrhovnog suda Radovan Dobronić početi ostvarivati ono što je najavio kroz svoj program, za kojeg stvarno smatram da je bio izvrstan, u kojem je jedan posebni dio posvetio upravo poticanju strožeg kažnjavanja svih nasilnika, a također i ujednačavanju sudske prakse i slanju poruke da se nasilje ne isplati. Kroz tu sudsku praksu mi smo često svjedočili da nasilnici vrlo često ne samo da se izjednačavaju sa žrtvom, nego olakom i preblagom sankcijom kao da bivaju nagrađeni za to što su činili teška, gruba nedjela, ne samo u smislu fizičkog nasilja, tučnjave, nekad je to nasilje završavalo smrtnim slučajevima, nego evo u gnjusnim primjerima i predmetima koje imamo prilike vidjeti, svjedočili smo i seksualnom nasilju nad vlastitom djecom. To nisu ugodne teme, o njima nije lako razgovarati, ali mislim da je to naša zajednička dužnost, to nema veze sa politikom u smislu ove naše stranačke, to nema veze sa svjetonazorima, to naprosto ima veze sa odlukom da želimo postati društvo u kojem se nasilje ne tolerira, društvo u kojem državne institucije su sposobne ispuniti svoju osnovnu ulogu, a to je da svima zajamče sigurnost i njihovu pravnu zaštitu ukoliko im ona bude potrebna.